Dakle, ljudi iz vaše postrojbe, ljudi iz hrvatskih gardijskih brigada, se nisu bez razloga borili u Bosni i Hercegovini. Ne zato da je pripoje, da je raskomadaju, da je obeščaste i da je uzmu ime i identitet, nego zato da osiguraju Hrvatskoj leđa, mir, sigurnost, predvidivost, ako hoćete blaženu dosadu da znamo što se događa i da možemo predvidjeti što će se dogoditi. To se ovih dana razara u Bosni i Hercegovini zajedno sa Daytonskim sporazumom. Taj Daytonski sporazum se nikada ne bi dogodio da hrvatske brigade, prije svega gardijske brigade, ali i dvije domobranske brigade i pukovnije, nisu došli na 20 km od Banja Luke i u 10. mjesecu 95. godine natjerali neprijatelje, to su tada bili bosanski Srbi, da se predaju i da sjednu za pregovarački stol. To nije napravio ni jedan NATO bombarder, ni jedan avion, ni jedan dalekometni, precizni vođeni projektil, nego srećom ili nažalost čizme hrvatskih vojnika, bez toga nije išlo. Na to možete biti posebno ponosni, jer ja danas i dan danas slušam od ljudi po cijeloj Hrvatskoj kako o tome govore sa određenim zazorom, kočnicom, strahom, nelagodom, kao nismo imali tamo šta tražiti. Tamo se nije išlo krast, palit, otimat, tamo se nije išlo skaredit tuđe, tamo se išlo braniti svoje i nakon toga časno i gospodski povuć doma, gdje ste se svi vratili. Dragi prijatelji, još jednom hvala vam na pozivu. Hvala vam na krasnom filmu koji otima od zaborava, od onog ljudskog, imanentnog, primordijalnog straha, od jeze i štavila, da te nema, da će te progutati mrak i da te se više nitko neće sjećati. To je, nažalost, sudbina većine ljudi. Ovih ljudi to nije sudbina. To je malo dobrih ljudi, malo pravih ljudi i njih ćemo se sjećati zahvaljujući vama. Hvala, živjeli i domovini vjerni.